Koliko god se o gospodarstvu u izgledima za budućnost negativno razmišlja, s vremena na vrijeme stigne poneka na oko dobra vijest. To važi i za porast potrošnje koji je uslijedio potkraj 2014. za što imaju komentar u nezavisnim hrvatskim sindikatima. Naš narod ima jednu poslovicu koja kaže da jedna lasta ne čini proljeće, tako da i u ovom slučaju ne treba posebno se radovati takvoj činjenici. Dobro je da nešto malo raste potrošnje, međutim ona je dijelom zapravo uzrokovana i standardnim sezonom i slično. Primjerice, mi ne očekujemo da će ovaj prosinac pokazati nekakvu veću potrošnju u odnosu na prosinac 2013. godine. Tako da ovi neki pomaci koji su se dogodili vezani su čak i uz pad cijena. Neke stvari su pojeftinile zbog deflacije. Do koje mjere zapravo je stanje teško govori upravo podatak da mi ne bilježimo inflaciju, nego bilježimo deflaciju. Krajem prosinca prošle godine bilježi se 322 tisuće blokiranih građana, nema novog zapošljavanja, pa je prema mišljenju Severa stanje u Hrvatskoj jako loše i to neće promijeniti ni posljednji kozmetički zahvati vlade. Ono što trenutno vlada radi u ovoj zadnjoj godini mandata vidjeli smo i po nekim istraživanjima koja su provedena, to je da doslovce glača ili kako bi se u narodu reklo pegla stavove među građanima o sebi samima i radi jedan facelifting koji od naprijed izgleda dobro i glatko, a zapravo je u pozadini stara i zapuštena koža. Prvi puta nakon nekoliko godina Europska unija predviđa i kakav takav porast BDP-a. Podaci govore da će neke zemlje tipa Irske rasti preko 3%. Nama se tek za sljedeću godinu najavljuje nekakav lagano nešto malo veći rast, dakle govori se možda o rastu i do 1%, ali pri tome imamo i dalje ćemo imati u ovoj godini rast javnog duga, izuzetno nizak rast BDP-a, u krajnjoj liniji bilo bi dobro ako i to dosegnemo, ali to je samo znak da je ova vlada potpuno promašila. Pa ipak, koliko god malo bilo, pozitivna prognoza razloge za dozu optimizma čak i onima kojima je čaša uvijek poluprazna. Činjenica je da, zato sam i rekao, ako izabilježimo ovaj minimalni rast od 0,2%, što će doista biti najmanji rast u cijeloj Europskoj uniji, za Hrvatsku u ovakvom stanju bi to bilo nešto, budući smo do sada uvijek bilježili, praktički kroz 6 godina smo bilježili nekakav pad. Tako da u tim uvjetima to može značiti nešto, međutim sasvim sigurno loše, jer sa ovakovim rastom mi smo zapravo daleko ispod razine 2008. godine. Kada ćemo se vratiti na to iznimno lijepo razdoblje u kojem se osjećao život i hoćemo li uopće, to ne znaju ni najveći stručnjaci, no i pozitivna nula bolja je od one negativne.